zeznut će sebe. Uvijek kad dolazi neka lijeva vlada u Sloveniji sa u biti nejasnom podrškom biračkog tijela, impulzivnom podrškom, dakle danas jesi, sutra nisi, nemaš stabilno biračko tijelo, onda se traži i pokušava biti nacionalna. I to se obično realizira kroz ovakve poduhvate, dakle Hrvatsku ćemo sad, kada vidite da smo mi pravi Slovenci, da mi nismo mekani Slovenci, a meni su Slovenci najbliži od svih, okolo. Meni, dakle, ono, kao građaninu, kao Zagrepčaninu i odnosi s njihovim predsjednikom, čak i s tim Janšom koji nije bio, nije penalizirao Hrvatsku, jer je imao tvrd teren na kojem je stajao, ne prevelik, ali tvrd. I sad dolaze ljudi s kojima bih ja trebao biti bliži nego s Janšom, ali to ne ide. Dakle, oni će opet zanemariti činjenicu da preko 100.000 Slovenaca, dakle, to su obitelji, ima nekretninu u Hrvatskoj, da ih još više stotina tisuća dolazi u Hrvatsku, cijele godine. I da ti ljudi moraju trulit na granici, satima. Pa njih se zezlo, nas manje, oni će doći u Hrvatsku 100%. Dakle, neće ići u Tursku. Jer su tako blizu, to je i njihovo more na neki način. I ti njih kažnjavaš. A da ne govorimo o onima koji imaju nekretnine u Hrvatskoj. Oni ih ne mogu normalno uživati kako bi mogli da tu priču završimo. I koliko je put je vama već, idem ovdje od stoljeća sedmog i govorim stvari koje svi razumijemo. Dakle, to je u interesu Slovenije. Hrvatska bez Schengena može. Pa doći milijon Slovenaca ovako ili onako. 100%.